Dobro jutro iz Šibenika. Evo, na Županijskom sudu bio je za danas predviđen nastavak ponovljenog suđenja Draganu Paravinji za teško ubojstvo Antonije Bilića, nakon što je Vrhovni sud odbio njegov zahtjev za izuzeće Šibenskoga suda, no Paravinja i dalje nastavlja ometati na sve moguće načine sudski proces. Jučer je tako ponovno zatražio izuzeće Šibenskoga suda i braniteljice po službenoj dužnosti, što je sud odbio, a onda se žalio na malaksalost i nemogućnost praćenja suđenja jer odbija zatvorsku hranu. Zbog toga je sutkinja Nives Nikola zatražila vještačenje njegove raspravne sposobnosti, odnosno fizičkog i psihičkog stanja, pa je suđenje prekinuto dok se to ne obavi. No ako se vještačenjem utvrdi da se u teško stanje doveo svojevoljno, suđenje će se nastaviti. A mi nastavljamo s pričom iz svijeta divljine, vodimo vas u šibensko zaleđe. Mladi mužjak suroga orla kritično ugrožene vrste uspješno je vraćen u prirodu nakon oporavka u Sokolarskom centru kod Šibenika. Jedan je to od dva orla čije premještanje u drugo prihvatilište za divlje životinje zatražilo Ministarstvo zaštite okoliša i prirode zbog navodno neodgovarajućih uvjeta za uspješan oporavak u Sokolarskom centru. Evo priloga. U očajničkoj potrazi za hranom, junak naše priče zaletio se u kokošinjac obitelji Vrljac u Danilu. Kad je on ulovio kokoš, pivac je skočio na njega. Tako da je to bila malo dramatična situacija. I onda je moj sin uzio plahtu I ulovija toga jastreba, tako je, onda smo saznali da je to orao, surio. Orlu nisu naudili, već su nazvali Sokolarski centar. Nakon nepuna dva mjeseca oporavka, tijekom kojega su zaštićene ptici udvostručili tjelesnu masu i trenirali joj lovne sposobnosti, ekipa Sokolarskog centra donijela je odluku. Orao je spreman za povratak u divljinu. Ovo je nagrada za ono što radimo. Kad vidite ovako ptica kad odleti i znate da ste barem malo vi pridonijeli tome, onda je to zapravo najveća satisfakcija. Sve se odvijalo pod budnim okom inspektorice zaštite prirode i uz blagoslov resornog ministarstva, koje međutim i dalje inzistira da se drugi suri orao, koji se u Sokolarskom centru oporavlja od teške ozljede, premjesti u drugo prihvatilište za divlje životinje, zbog, kažu, neodgovarajućih uvjeta u Sokolarskom centru. Mi to radimo već 25 godina. 25 godina. Dakle, ovo nije prvi orao koji smo imali. Imali smo i supove koji su uspješno vraćeni u prirodu u istim uvjetima, sa istim načinom oporavka. Imali smo i orlove koje smo izliječili i oporavili, koji su bili duže nego što je bio ovaj drugi i uspješno vraćeni u prirodu. Dakle, razlog je negdje drugdje, nije struka. A prava bi potvrda stručnog oporavka trebala biti ona koju u divljinu puštena ptica ispiše na nebu. Evo, mi ćemo i dalje pratiti sudbinu drugoga suroga orla koji se oporavlja u Sokolarskom centru. Ponavljam, riječ je o kritično ugroženoj vrsti. Stručnjaci procjenjuju da je u divljini Hrvatske ostalo još manje od 30 gnjezdećih parova. Toliko za danas iz Šibenika i srdačan vam pozdrav do sljedećeg tjedna.